Zaigrajmo jednu igru. Znam da ih voliš. Pa svi vole igre. Igra istraživanja, pronalaženja stvari. A što to želiš pronaći, Koralina? Neki je dečko ostavio ovo pred vratima. Hej, mama! Kamo vode ova vrata? Stvarno imam posla! Mislim da su zaključana! Hoćeš me prestati gnjaviti ako ti sad ovo napravim? Cigle? Ne razumijem! Mama, što radiš ovdje usred noći? Došla si baš na večer, dušo. Napravila je cijeli svijet u kojem je sve bolje. Možeš ovdje ostati zauvijek, ako to želiš. Ja želim biti s mojom pravom mamom i tatom. Želim da me odmah pustiš. Zar se tako razgovara s majkom? Ti nisi moja majka! Pogrešila si, Koralina. Znaš da te volim jako.